Centralni komitet Saveza komunista Bosne i Hercegovine razmatrao je zadatke komunista na prevladavanju ekonomskih i političkih posljedica nezakonitog poslovanja i antisamoupravnog ponašanja u Agrokomercu i Velikoj Kladuši. Najviše sudionika u raspravi tražilo je dosljedno utvrđivanje odgovornosti za sve koji su izravno ili posredno upleteni u makinacije Agrokomerca. Centralni komitet isključio je večeras Fikreta Abdića iz svog članstva i iz članstva Saveza komunista Jugoslavije. Također je podržan prijedlog da predsjedništvo Bosne i Hercegovine razriješi Hakiju Pozderca funkcije člana Savjeta Federacije. Predsjedništvo Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije razmatralo je uzroke i političke posljedice istupanja Dragiše Pavlovića, člana tog organa i predsjednika predsjedništva Gradskog komiteta Beograda, na sastanku s novinarima 11. ovog mjeseca. Predsjedništvo je odlučilo predložiti Centralnom komitetu da se Dragiša Pavlović razriješi dužnosti člana predsjedništva Republičkog centralnog komiteta zbog pružanja otpora provođenju utvrđene politike Saveza komunista. Već duže vrijeme se, kako je rečeno, osporava aktivnost i tolerira oportunističko ponašanje u provođenju zadataka idejnih plenuma i utvrđivanju odgovornosti onih koji su svojim istupima kaljali ugled i djelo druga Tita, tekovine i vrijednosti naše socijalističke revolucije, kao i onih koji su takve uzimali u zaštitu. Istupanje Dragiše Pavlovića je izraz nejedinstva koje ometa i blokira provođenje utvrđenih zadataka na rješavanju najkrupnijih problema društva, posebno kada je riječ o provođenju utvrđene politike o Kosovu. Predsjedništvo je također uputilo prijedlog predsjedništvu Republičke konferencije Socijalističkog saveza da smijeni Ivana Stojanovića s dužnosti direktora novinske organizacije Politika zbog neodgovornosti u obavljanju te dužnosti. Načelni sporazum Sjedinjenih Država i Sovjetskog saveza o uklanjanju raketa srednjeg i kraćeg dometa, postignut u toku razgovora šefova diplomacija dviju zemalja, Šulca i Ševarnadzea, izazvao je veliku pažnju svjetske javnosti. U dosadašnjim reagiranjima ocjenjuje se da je to značajan korak dalje u nastojanjima da se svijet oslobodi nuklearnog naoružanja. Irak je u toku proteklog dana izvršio seriju zračnih napada na privredne ciljeve u Iranu, među ostalim i na neke ciljeve blizu Teherana, prvi put u posljednjih nekoliko mjeseci. Osmi dan na 10. mediteranskim igrama u Latakiji bio je izuzetno uspješan za naše sportaše. Šaban Trstena osvojio je zlatnu medalju u rvanju slobodnim načinom. Srebro je pripalo Mirku Dimčevskom i Abasu Aminiju, dok su bronce osvojili Nusret Hamidi i Šaban Seidiju. Kod atletičara Slobodan Lazarević osvojio je srebrnu medalju u bacanju kugle. U natjecanju za interkontinentalni kup košarkaši Cibone izgubili su večeras od domaćina Tracera rezultatom 92-83. U drugom polufinalnom susretu Barcelona je bila bolja od Makabija 95-87. Vrijeme danas. U većini krajeva zadržat će se sunčano. Ujutro mjestimice magla. U toku dana u sjevernim područjima povremeno će biti umjerene naoblake uz mogućnost za rijetke poslijepodnevne pljuskove i grmljavine. I dalje vrlo toplo. Poštovani gledaoci, došli smo do kraja večerašnjeg programa. Želimo vam laku i ugodnu noć.